Dobar dan svima. Najljepše hvala mladim glazbenicima glazbene škole Ferdo Livadić što su nas svojom svirkom zapravo počastili za naš današnji dan, dan kada slavimo dan gradske knjižnice Samobor. Ona je jako stara, ima 116 godina, sve tete unutra su mlade, vedre, vesele i nasmijane, tako da se ne bojite. A zašto smo izabrali ovaj dan? Gledali smo u knjigama, bilo je tu puno dana kad se nešto slavilo, mi smo odlučili da to bude ovako lijepo u proljeće, da se možemo sa svima vama družiti. Ove godine smo se odlučili i šetati iz knjižnice i otvoriti jednu malu knjižnicu, evo u ovom prekrasnom parku gdje ćete vi sigurno puno boraviti. Unutra ćete pronaći knjige koje možete pročitati, prelistati, odnijeti doma, kod kuće pročitati, vratiti nazad u ovu našu preslatku kućicu i donijeti svoje knjige koje želite nekome preporučiti da mogu pročitati, što veliki, što mali. Kućica je zamišljena kao mjesto gdje će se knjige zamjenjivati, posuđivati, donositi, odnositi i tako cijelo vrijeme kružiti između svih vas velikih i malih. Tako da vi svoje roditelje, bake i djedove obavezno prošećujete da im pokažete našu kućicu i ono što se nalazi unutra. Kućicu će nam danas svečano otvoriti pročelnik Upravnog odjela za društvene djelatnosti, gospodin Juro Horvat, koji će vam sad reći nekoliko riječi. A s obzirom da ste svi jako nestrpljivi da vidite kako izgleda, on će skinuti to mašnu da ju konačno otkrijemo. Može? Poštovana ravnateljice Mirjana, poštovani djelatnici Gradske knjižnice Samobor, draga djeco, dame i gospodo, posebno mi je zadovoljstvo da vas danas ovdje mogu sve pozdraviti ispred Gradske uprave grada Samobora u ime gradonačelnika gospodina Beljaka, ali i u svoje osobno ime. Koristim ovu priliku da vam svima čestitam, kao i našoj gradskoj knjižnici, Dan gradske knjižnice Samobor i čestitam na svemu onome što radite da bi knjiga dospjela u svaku obitelj u gradu Samoboru. Posebno mi je zadovoljstvo da mogu otvoriti ovu kućicu za razmjenu knjiga ovdje tu na otvorenom. Evo, donio sam i jednu knjigu autora Zdenka Jajčevića, našeg Samoborca, Olimpizam u Hrvatskoj, koju ću ovdje ostaviti i uzeti si jednu knjigu kako bi prvi razmijenio ovdje knjigu. Nadam se da će ovo pobuditi interes građana grada Samobora i za čitanjem i za razmjenu knjiga. Sve vas lijepo pozdravljam i otvaram ovu kućicu i razmjenjujem.
Bok.